zaista impresivnim arheološkim lokalitetom. Dakle, pred ostacima drevnog naselja Peti, koje se prostiralo na dijelu današnjeg Stobreća pokraj Splita. Peti je u prvom redu značajan iz razloga što je jedan od nekoliko gradova u sjevernoj Dalmaciji, zapravo u Republici Hrvatskoj, čiji se osnutak veže uz aktivnost antičkih Grka. Te smatramo da je kao urbanizirano naselje postalo već tijekom zadnjih nekoliko stoljeća prije naše ere. Dakle, upravo u tom razdoblju Peti je u kontekstu određene svojevrsne kulturne interakcije između novopridošlih Grka i lokalnog stanovništva odigralo vrlo značajnu ulogu u prenošenju tih novih civilizacijskih tekovina i sudjelovao na taj način u tim korijenitim promjenama koje su se odvijale u jednom, moglo bi se reći, vrlo dramatičnom i vrlo važnom razdoblju regionalnog razvoja, to je prelazak iz protupovijesti u ranu povijest. E sad, što se tiče dosadašnjih istraživanja, ona su se uglavnom odvijala negdje krajem 60-ih, početkom 70-ih stoljeća prošlog, godina prošlog stoljeća. Ona su bila značajna, jedina što smo do sad znali o samom lokalitetu, međutim ona su bila vrlo skromnog obima, pa su i sami podaci zapravo bili vrlo skučeni. Trenutno, kao što znate, dakle, u tijeku su vrlo opsežna arheološka istraživanja koje traju negdje od kraja četvrtog mjeseca, dakle skoro 5 mjeseci. I trenutno istražena površina je negdje otprilike oko 700 metara kvadratnih. Istraživanja vode Institut za arheologiju zajedno sa hvarskom firmom Kamperus u suradnji sa konzervatorskim odjelom u Splitu. Vjerojatno